Poštovane gledateljice i gledatelji, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Produženi vikend. Živimo u vremenima kada je smještaj u domu za starije osobe mnogima najpoželjnija alternativa za treću dob. Popularnost ove tvrdnje potvrđuje i nicanje brojnih privatnih domova, ali oni ne ugrožavaju posebice popularnost doma za starije i nemoćne osobe ovdje u Osijeku na Drinskoj. Potražnja je tolika da se od zahtjeva do odobrenja čeka nekoliko godina. Povodom 50. obljetnice koju je ovaj osječki dom nedavno obilježio, danas ćemo čuti radi li se išta po pitanju stvaranja novih prostornih kapaciteta kako bi se te liste smanjile, a propitat ćemo i najavu ustroja prvog hrvatskog odjela za starije osobe sa posebnom vrstom bolesti, odnosno onih iz kategorije demencija. Ako još niste u dobi za dom za starije ili pak unatoč svojim godinama imate snage i volje, možda se budete htjeli priključiti idealnoj prilici da upoznate druge sebe slične i date doprinos zajednici. Manifestacija Hrvatska volontira organizirat će se ove godine po 9. puta za redom i bit će masovnija i interesantnija nego ikada. A na manifestaciji Filmska runda, trodnevnoj reviji hrvatskih kratkometražnih filmova koja je ovih dana aktualna po 4. puta, publika će imati priliku uživati u brojnim kvalitetnim sadržajima i tim povodom također danas imamo gošću sugovornicu u studiju, pa stoga svaka preporuka da ostanete uz nas narednih 50 minuta. Još jednom dobrodošli. Evo, kao što smo najavili, Osječki dom za starije i nemoćne osobe u Osijeku na Drinskoj obilježava stoljeća svoga djelovanja. Mi smo to medijski popratili u našim informativnim emisijama, ali sad nam je prilika malo šire i podrobnije na tu temu popričati. Drago mi je zbog vas i sebe što za to priliku imamo kao sugovornika ravnatelja tog istog doma, gospodina Vjekoslava Ćurića. Dobro nam došli, Vjekoslave. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Puno dobrih stvari nosi ta priča o Osječkom domu sa sobom, ali i dvije okolnosti s kojima se potencijalni korisnici moraju nositi. S jedne strane, to je po prirodi već ta neka poznija dob, a s druge, duge liste čekanja. Koliko su zaista te liste čekanja u vašem domu i je li to posebnost Osječkog doma ili tu priču dijele i ostali domovi Hrvatske? Da, lista čekanja popularno se voli provlačiti kroz medije, kako su velike liste čekanja i tako dalje, ali ona nije karakteristika samo našeg doma. Dakle, ja bih rekao da je to prije svega jedan uvjetno rečeno nacionalni problem koji dijeli drugih 45 ovakvih domova kao što smo mi, dakle županijskih, odnosno decentraliziranih domova. Po nekim relevantnim pokazateljima i podacima u tih 45 županijskih domova diljem Hrvatske je smješteno preko 11.000 korisnika. Svi ti domovi, dakle ne samo i naš Osječki dom, imaju problema sa velikim, dugim listama čekanja. Ja mogu reći iz našeg iskustva zašto je to tako. Postoji jedan razlog koji se sastoji od dva segmenta. To vam je s jedne strane cijena, a s druge strane kvaliteta. Dakle, omjer cijene i kvalitete je neusporedivo bolji nego u privatnim domovima. Dakle, kod nas se usluga pruža po svim pravilima, po pravilniku najkvalitetnija, dakle u pogledu opreme, kadrova, prehrane i svih onih drugih propisa. A cijena za taj smještaj koja je subvencionirana od strane države, odnosno županije, je takva da je samim time dom itekako atraktivan za naše korisne, potencijalne korisnike. Dakle, kod nas je, evo ja sad mogu reći, preko 2.500 ljudi podnijelo zahtjev. Čeka se, ovisno o smještaju, imamo mi više vrsta smještaja u našem domu, dakle može to biti 5, 6 pa do 9 godina. Ali opet s druge strane, tu treba biti isto tako realan, ima puno korisnika koji se prijave, a koji dođu na red pa odgode, nisu još uvijek spremni za ulazak u dom, tako da onako kad se malo bolje to proanalizira, nije to tako nekakav veliki problem, ali zasigurno da globalno, nacionalno, ajmo reći, problem zbrinjavanja i briga o starijim osobama je gorući problem. Da, gorući koji će problem. Tražiti sustavnu pristup i rješavanje problema koje on u ovom trenutku s kojima se mora nositi.
A nije osječki slučaj, nije isključen. To govorimo tako o proširenju. Tako je, slažem se. I tu recimo evo, i naše ministarstvo i ljudi koji vode cjelokupnu politiku po tom pitanju dosta toga i rade. Razvijaju se nekakve nove usluge, financiraju se novi programi koji za cilj imaju da pruže jedan novi oblik skrbi, odnosno van institucijski oblik skrbi za naše korisnike. Tako da bi se razvojem tih usluga u zajednici ipak trebalo malo smanjiti pritisak na domove. Da. Koje, gospodine Ćuriću, koncepcije smještaja vi nudite u Osječkom domu i kad kažete liste nisu jednako duge baš i za svaku vrstu usluga, pa ćemo si tu stvoriti malo kvalitetniju i precizniju sliku o tome. Kakve sobe, kakve kombinacije, vaninstitucionalno, samoinstitucionalno. Evo da malo vidimo pa evo, što je najtraženije, najskuplje, pa onda prema nižemo. Prije svega treba reći da mi i po zakonu i po našim pravilnicima koje ministarstvo propisuje pružamo, odnosno korisnici mogu koristiti 4 stupnja usluge. Prvi, drugi, treći, četvrti, kako se to zove. Mi pružamo sva 4 stupnja usluge. Dakle, prvi stupanj se pruža funkcionalno neovisnim korisnicima. To mi u našem domu zovemo takozvani stambeni dio, gdje su korisnici koji su potpuno zdravi, pokretni, koji mogu o sebi brinuti u punom svom opsegu. I imamo drugi dio za ove teže pokretne i nepokretne korisnike. To su dakle drugi, treći, četvrti stupanj. To je naša zgrada, stacionar mi ju zovemo. Dakle, u toj zgradi pružamo usluge za teže pokretne korisnike. Odnosno na katu su, recimo sad, mi to zovemo obični stacionar, a u prizemlju su korisnici stacionar pojačana njega. Dakle, nepokretni korisnici kojima je potrebna skrb od 0 do 24 sata, gdje su uključene i medicinske sestre i medicinsko osoblje, fizioterapeuti, njegovatelji itd. Samim time imamo i više vrsta soba. Dakle, evo recimo u stambenom dijelu imamo 2 zgrade koje pružaju takvu uslugu. Imate recimo zgrada depadanse. Ja sad koristim ove naše domske, ali ljudi znaju o čemu se radi. Zgrada depadanse gdje imate jednokrevetne sobe, dvokrevetne sobe i apartmane. Apartman se recimo sastoji od veličine 26 kvadrata, ima vlastitu kupaonicu, dnevni boravak, kuhinju i spavaću sobu. Dakle, jedan onako manji stančić, što se kaže. I recimo, evo, tu se čeka jako dugo. Tu imamo otprilike više od 500 zahtjeva samo za te apartmane, a imamo ih, nažalost, samo 23. Dok, recimo, s druge strane, potražnja za dvokrevetnim sobama nije baš u tolikom broju izražena. Dakle, nisu toliko atraktivne jer naravno svaki korisnik voli biti sam u sobi. A ovdje u dvokrevetnim sobama, dakle, on dijeli životni prostor sa, mi to zovemo, kažemo, cimerom ili sa drugim korisnikom. A tu uvijek dođe, znate sami kako je to i kod odraslih osoba, ali pogotovo kod starijih uvijek ili nekakvi sukob ili nešto. A svi više vole biti sami u sobi. Tako da, nije ujednačen ova lista čekanja i dakle nije ujednačeno za svaki dio smještaja. Evo. Da. Ali ona je svakako jedan od razloga zašto se provode stanovite aktivnosti po pitanju traženja daljnjih rješenja. Tako i Osječki dom prije ili kasnije morat će nešto poduzeti po pitanju kapaciteta. Koje sad to sve fazi imali na obzoru i kakvih rješenja bez politike ne možete i od... Pa naravno, iako moram reći da nije naša osnovna zadaća i naša briga kao ustanove da mi rješavamo jedan nekakav nacionalni problem. Ali mi se vrlo rado u to uključimo i tražimo nekakva rješenja gdje bi zapravo proširili kvalitetu naše usluge i opseg naše usluge. I sad smo evo zajedno sa županijom, sa Osječko-baranjskom županijom koja nam je osnivač i koja stvarno ima sluha za sve naše nekakve prijedloge i inicijative. Imamo namjeru proširiti dom, to jest ustrojiti odjel za osobe koje boluju od Alzheimerove demencije. Jer to nam je također, ne samo i kod nas, ali i nacionalno jedan veliki problem, jer takvih osoba je sve više. One zahtijevaju, i po našim pravilnicima, zahtijevaju posebnu skrb, posebne uvjete, posebnu opremu, poseban broj kadrova, stručnih kadrova, educiranih, a mi to trenutno u ustanovi nemamo baš u tom punom opsegu. Dakle, tako da evo, sad idemo u tom smjeru da zajedno sa županijom idemo realizirati takav nekakav projekt da bi omogućili. To bi bio u biti za cijelu ovu našu regiju tako jedan odjel
gdje prvi odjel toga tipa. U ovoj našoj regiji, ajmo reći, ima i ne mogu reći. Jel biste išli na gradnju ili na nadogradnju? Što? To bi bila rekonstrukcija jednog postojećeg našeg prostora u potkrovlju, gdje bi se napravio jedan modern, zaista modern odjel po svim pravilima za takve osobe. Što je s onima koji dođu u dom i eventualno s vremenom razviju neku vrstu demencije ili sličnih bolesti? Možete li se kapacitetima i kadrovima nositi s njim? Pa evo, gledajte, iz tog razloga zapravo mi idemo u to. Jer imamo i slučajeva gdje imamo i zahtjeva izvana, već kad je osoba u visokom stadiju tog stanja, ali imamo i jako puno naših korisnika koji tijekom boravka dožive, odnosno obole od demencije, i onda nam to bude problem. Znate, ako je osoba, pogotovo ako je pokretna, a boluje od Alzheimera i demencije, mi smo takva ustanova, takav objekat da imamo 12 ulaza i izlaza. Sad ja vam govorim detalje, ali sam da imate sliku kako se to odvija. Da, otvorenog tipa. Osoba zna otići pa je se traži i tako dalje. Tako da, evo, iz tog razloga zapravo baš i zbog naših korisnika idemo u tu cijelu priču. Idemo vidjeti od samih korisnika koje svo vrijeme spominjemo, čuti zapravo njihovo mišljenje. Bili smo s njima povodom obilježavanja ove svečane 50. obljetnice, pa smo ih nekoliko i upitali za mišljenje o zadovoljstvu uslugom u domu. Evo što su nam odgovorili. Koliko dugo ste u domu i jeste li zadovoljni? Pa jesam, 7 godina. Sada je negdje teče, jel? Je li to bilo lijepih 7 godina do sada? Pa je, prekrasni. Jako smo zadovoljni. Imamo svega. Što god zatreba, svega imamo. Od recimo, kad počnete od jela, od života, od svećenstva, od medicinskog osoblja, sve u najboljem redu. A imate i hobije? Inače, ja sam harmonikaš, pa ovdje uveseljavam ovaj cijeli narod. Koliko dugo ste u domu i kako ste zadovoljni? Vidite, sad 23. godina kako sam tu i zadovoljna sam. U dvokrevetnoj sobi sam i dobro mi je. Koliko ste čekali na red? Pa skoro 4 godine, da. Financijski se to može podnijeti? Pa ja ne mogu, meni unuka naplaćiva i unuk, da. Nemam. Imala sam dosta kad sam došla, ali poslije je poskupili i onda mi oni naplaćaju i brinaju o meni. 9 godina sam tu i jako sam zadovoljna. Jer sam došla svjesno tu i rekla sam ja ću tu biti u starosti i gotovo. I lijepo mi je. Što se tiče doma, jeste zadovoljni uslugom? Jesam. Ja kad sam se odlučila za ovdje, nemam šta žaliti, dobro mi je. Kako izgleda jedan dan? Znate šta, ja volim biti sama, volim čitati, volim televiziju gledati, meni nije nikad dosadno, ali imam jednu ekipicu za kavicu popiti i tako. Uglavnom, veselo je uvijek i puno. Znači, i u ovoj dobi se može kvalitetno i sadržajno živjeti. U svakom slučaju, kogod je i ole malo zdrav, nema nikakvih problema. Dakle, nazad smo u studiju, čuli smo, evo, ravnatelji, pa zadovoljni su. Manje više vama je poznato. Da, evo, baš gledam i drago mi je da korisnici vole to istaknuti u bilo kojoj prilici, da su zadovoljni sa našom uslugom. Ali čujte, nije ni kod nas sve uvijek idealno, ali ono što je istina stvarno, ja bih to rekao, evo sad, kako su u modi te van institucijske usluge, pa se tu ide na to da se spriječi nekakva socijalna isključenost, da ih se korisnike ne stavlja u domove, u instituciju kao geto i slično. Ali ja bih rekao da naši korisnici ili svim ostalim domovima, imamo mi još 2 doma u županiji, županijska u Đakovu, u Belom, isto tako lijepo se tamo radi, da nigdje korisnici nemaju tako bogatan i sadržajan život i od kvalitete usluge u smislu prehrane i ostalih stvari, ali ovaj društveni život, slobodno vrijeme kako koriste, tako dalje. Tako da, ipak je po meni institucija najbolji oblik skrbi o starijima. Da, osim tih sadržaja na koje naglasak stavljamo, važno je naravno i sveukupna kvaliteta usluge. Ona će se u slučaju Osječkog doma podići na još višu razinu zahvaljujući projektu kojega je županija pokrenula i realizirat će se u naredno vrijeme. To je jedan od najskupljih projekata energetske obnove u ovom razdoblju. Da, ispravit ću vas, to je najskuplji projekat energetske obnove koji provodi županija do sad. Evo, stvarno, svi u domu smo presretni sa nestrpljenjem, iščekujemo taj početak tog projekta. Dakle, radi se o energetskoj obnovi. Dodamo kadrove doma i objekata izvana. Znači, što će obuhvaćati ta energetska obnova?
Pa baš sam htio istaknuti da je to nama bio veliki problem, jer naša zgrada doma 1 je nastala 1969. godine, ove druge su 1978. i 87. Dakle, radi se o starim objektima koji imaju staru stolariju, instalacije itd. I iz tog razloga u domu je bilo zimi hladnije, ljeti je, su bile vrućine. A ovim projektom ćemo to sve promijeniti, odnosno korisnicima će biti puno, puno toplije. Pogotovo evo, imamo sad priliku vidjeti stacionar naš gdje su korisnici koji su teže pokretni, osjetljiviji. I njima je uvijek, kad dođete ih pitati, uvijek im je hladno u tim sobama, pogotovo evo, to je sjeverna strana. I promjenom stolarije, fasade, bit će puno godnije i samim time se, kao što ste rekli, usluga naša u domu podiže na jednu višu razinu. Da. Hoće li se i cijena podizati? O tom je sad još rano govoriti. To... Pa čujte, inače, kad pogledate, vjerujem da i vi znate, troškovi režijski, kako domaćinstvima, tako i za nas, pravne osobe, svake godine idu na više. Nama je, evo sad moram to istaknuti, poskupilo i smeće, i odnosno usluge odvoza smeća, struja, plin, voda. Još jedna bitna stavka, plaće su porasle, nama su plaće definirane kolektivnim ugovorima i aktima vlade i evo, sve te rashode se mora nekako nadomisliti. Pa, ali mi smo uvijek u suradnji sa našim osnivačem gledali da to bude poskupljenje ili korekcija cijena, da to bude što bezbolnije za naše korisnike. Vidjeli smo ovim kadrovima i osoblje koje radi u domu, ima ih puno iz raznih profesija. Koliko uspijevate još za sam kraj pokriti potrebe za... Znamo da je ta njega za starije osobe naročito tražena i privlačna djelatnicima s našeg područja u zapadnim zemljama. Imate li vi odljev kadrova ili to sve pod kontrolom? Pa da, dobro ste rekli, u posljednje vrijeme se pojavila potreba za tim europskim tržištem, odnosno puno osoba koji su položili tečaj za njegu, njegovateljica, ide raditi u Austriju, Njemačku i te zemlje, jer su puno veće plaće. Ali evo, na svu sreću, mi još uvijek nemamo problema sa tim, imamo dovoljan broj njegovatelja. Pogotovo ako se sad podigli plaće. Da, i plaće su jako dobre i radni uvjeti su dobri, tako da nemamo problema sa odljevom radne snage. Dobro, i za sam kraj preporuka za one koji se danas, sutra u perspektivi vide u domu, kako to u praksi izgleda ako su liste od 5, 6, 7, 10 godina? Kad se onda treba staviti na listu? To znamo... Pa, čujte, ja uvijek preporučam svakome, dakle, kad se steknu uvjeti, kod nas je uvjet da se ode u mirovinu, da se čovjek, bez obzira hoće li danas sutra ući u dom ili će prihvatiti dom, da se ipak prijavi. Jer vi nikad ne znate što se može dogoditi, okolnosti, bolesti itd. A ipak kad ste vi već duže na listi i kad za to dođe vrijeme, ipak je sigurnije imati svoje mjesto u domu. I te liste su transparentne u vašem slučaju, znači može onaj ko se stavi na listu računati da je korektno vođen? Apsolutno, kod nas se vodi o tome računa. Mi smo i podložni inspekcijskim nadzorima i bilo je inspekcijski nadzor, nikad nisu uočene nepravilnosti kada je to u pitanju. Tako da evo, po tom pitanju svi koji su na listi mogu biti mirni i mogu doći uvijek po informacije kod naših socijalnih radnica koje to vode i svih službi imati uvid u liste čekanja. Ne. Gospodine Čuliću, hvala lijepa što ste bili s nama i podijelili ove informacije za nas i naše gledatelje. Evo, do sljedećeg susreta. Puno uspjeha u daljem radu. Hvala vama na pozivu. Poštovani, ostanite s nama. Idemo mi dalje za koji trenutak s našim idućim gošćama i temama. Thank you.
Evo nas nazad. Raditi, ali ne primati plaću, skandal je naravno bez presedana. Međutim, postoje okolnosti u kojima je, ako je sve dakle drugo u redu, takve stvari doprinose razvoju posebnog sentimenta za zajednicu. Radi se dakako o volontiranju, a ono će narednih dana biti promovirano kroz manifestaciju Hrvatska volontira. I tim povodom u studiju imamo našu sljedeću sugovornicu. To je Jelena Kamenko-Majer iz Volonterskog centra u Osijeku. Dobro nam došli, Jelena. Hvala, dobar dan i pozdrav svim gledateljima. Puno se priča o volontiranju, ali sama ta ideja i njezina suština još je mnogima prilično apstraktna. Zašto bi neko volontirao? Pa brojni su razlozi zašto bi netko volontirao. Mnogi u tome prepoznaju dobrobiti za sebe, dobrobiti za zajednicu i za društvo općenito. Oni koji volontiraju najčešće kažu da volontiraju zato što se osjećaju dobro, osjećaju se korisno, pri tome mogu nešto novo naučiti, steći nekakva nova iskustva koja će im pomoći, proširiti svoje kontakte i nekakvu mrežu u zajednici. Da. Kako se određuje na kojim poslovima određena osoba može ili treba volontirati? Pa za volontiranje je zapravo prvo potrebna dobra volja, a onda nekakav afinitet za ono za što se čovjek želi prijaviti za volontiranje. Ono što je dobro kod volontiranja je da često zapravo kroz volontiranje mi možemo negdje vidjeti jesmo li mi dobri u nečemu, odnosno steći nekakvo novo iskustvo koje možda do sada nismo imali ili čemu se možda nismo ni nadali. I tako profitira zajednica, a i sami mi ako se priključimo kroz volontiranje nekom projektom. Tako je. To ćemo imati priliku sada jer pred nama je 9. manifestacija ili kako vi to još nazivate projekt kampanja Hrvatska volontira. Hrvatska volontira. Na osječkom području što će sve obuhvaćati? Na osječkom području imamo u ovom trenutku, znači prvo moram reći da je svake godine manifestacija uključuje dosta veliki broj organizatora volontiranja, isto tako i volonterskih akcija. Ove godine je preko 220 volonterskih akcija prijavljeno na području cijele Hrvatske. U Osijeku je nekih 10 aktivnosti koje organizira između ostaloga i volonterski centar Osijek iz kojeg dolazim. Pa bih evo za početak istaknula naše aktivnosti koje su vezane uz aktivnost Gledaj udruge. Dakle, 24. svibnja na Trgu Slobode od 11 do 13 sati građani će imati prilike priključiti se nama i vidjeti nekoliko različitih stvari i aktivnosti. Prije svega taj dan organiziramo i jedan sajam udruga i odnosno ustanova obrazovnih, škola i organizacija civilnog društva općenito, kojim želimo zapravo približiti građanima i široj javnosti sve aktivnosti koje ove organizacije provode u okviru svojih formalnih ili neformalnih programa obrazovanja koji su usmjereni zapravo osnaživanju djece i mladih, a za aktivno građanstvo općenito. Pa tako će učenici osnovnih škola taj dan imati različite volonterske aktivnosti baš tamo. Sudjelovat će, odnosno radit će na promociji demokratskih vrijednosti, dok će učenici izrađivati i osmišljavati nekakve promotivne poruke vezane uz različite vrijednosti, gdje se građani također mogu uključiti. Učenici srednjih škola će nam pokazati što sve ruke mogu, s obzirom da imamo i strukovne škole koje su nam se priključile ove aktivnosti. Biće različitih akcija od performansa pa do izrade nekakvih zanimljivih mozaika. Osim ovih aktivnosti, građani se mogu uključiti tijekom ove kampanje i priključiti i udruzi Breza, koja evo želi zapravo ove dane posvetiti osobama starije životne dobi i nekak nazvali su svoju aktivnost kao nekada. Zapravo im omogućiti besplatan posjet kinu gdje mogu gledati film baš sa tematikom vezanom uz stariju životnu dob. Udruga Dokica evo želi izraditi jednu skulpturu koja će isto tako promovirati vrijednosti vezane uz djecu i mlade i zaštitu ljudskih prava. Crveni križ već tradicionalno sudjeluje na završnim danima škola
škole, odnosno vodi brigu o maturantima. Također izviđački klub organizira jednu volontersku akciju na Bajeru na Jugu 2 gdje žele malo osvježiti klupice. Zatim centar u zajednici Ja kao i ti također želi nam osmisliti jedan terapeutski vrt pa izrađuju od recikliranih paleta namještaj vrtni. Evo, zaista je širok spektar mogućnosti gdje se građani mogu uključiti, pa ću iskoristiti ovu priliku pa ih još jednom pozvati da pogledaju i na našoj web stranici volonterskog centra www.vcos.hr koji dan se sve aktivnosti održavaju, u koje vrijeme, pa da nam se pridruže. Vi se ne obraćate samo pojedincima i građanima, nego naprotiv čak širite svoj prijedlog na tvrtke i poslodavce, pa tu i pozivate ih da zavolontiraju svoju tvrtku. Pa da, evo, svake godine nastojimo na nacionalnoj razini uključiti isto tako i što veći broj zaposlenika poslovnog sektora u takozvano volontiranje zaposlenika ili popularno zvano korporativno volontiranje, gdje ih evo želimo osvijestiti da barem jedan dan doprinesu zajednički kroz nekakve volonterske aktivnosti sudjelujući u njima zajednici u kojoj žive. Sva ova priča je dugotrajna, 9. godina će ovo biti. Što je u tih 9 godina na terenu ostalo od silnih tih manifestacija iza i vas, na što ste najponosniji? Je li to nešto što se događalo među ljudima ili što je ostalo u ambijentu, u prostoru? Pa ono na što smo najponosniji je baš ono što se događalo među ljudima. Ta nekakva povezanost, zainteresiranost građana koja i svake godine se sve više raspituje, organizacije prijavljuju također svoje aktivnosti u našu bazu. I to je nešto možda na što smo najponosniji. Na tu jednu društvenu mrežu koju smo, kako mi kažemo, ispleli povezujući građane sa različitim organizacijama u zajednici. Jelena, tijekom godine i kad prođe ovih nekoliko dana kada se sva Hrvatska poziva, uvijek postoji potreba za volontiranjem. Na kojim područjima je ono kod nas najpotrebnije, odnosno gdje su potrebe najizraženije? Pa potrebe su izražene u različitim područjima. Zapravo nama se kroz godinu javljaju različite organizacije, evo samo s područja Osijeka, koje traže volontere za volontiranje i s djecom i sa starijim i nemoćnim osobama. Tijekom ljeta i ovih sada ljetnih mjeseci koji nadolaze, bude dosta velika potreba za volonterima koji volontiraju na nekakvim javnim festivalima koji se organiziraju. Tako da, evo, to su sve mogućnosti gdje se građani mogu uključiti. I ako neko razmišlja kako bi ja to mogao materijalizirati dugoročno, može li se? Može li volontiranje postati put u profesiju? Može, dapače, imamo i takvih primjera gdje volonteri koji su počeli volontirati, jel, nastavljaju kasnije nekakav svoj volonterski angažman kroz profesionalni angažman, odnosno ostaju u organizacijama u kojima su počeli volontirati kasnije kao profesionalno osoblje i zaposlenici. Da. Nije veliki broj, naravno, uvijek, ali primjera ima. A nije ni svrha toga da u konačnici tako završi, ali evo, dobro je spomenut, ako se dogodi da i to je moguće. I za sam kraj, postoje li neka istraživanja koliko je volontiranje u našoj populaciji Slavonaca uopće atraktivno? Pa nažalost već duži niz godina nismo imali jedno sveobuhvatno istraživanje. Da, barem što se tiče područja Slavonije i Baranje, ali isto tako mogu reći i na razine Hrvatske. Tako da kod nas često brojke variraju, ali ono što mogu reći je da usporedbi sa nekakvim evropskim zemljama još uvijek nismo dostigli tu nekakvu razinu i nekakav postotak. Evo, ja mogu reći samo na području Osijeka, odnosno s obzirom na našu lokalnu sredinu, ali mi u ovom trenutku u bazi volontera imamo prijavljenih nešto više od 3000 građana koji su zainteresirani i voljni volontirati. Dok je to, što i sami ste rekli, u zapadnim zemljama ili drugačijim društvima značajno veći broj. Da. Iako se nekad pitamo kad stigne još i volontirat, ako stalno slušamo kako su non stop na poslu i samo rade. Zauzeti, da, ali ima primjera. Da. Jelena, smo sve rekli?
Rekli smo evo sve. Ja bi vidjeli samo smo još... u više navrata i ovaj lijepi spot koji prati ovogodišnju kampanju. Da, uskoro ćemo imati prilike nakon završetka manifestacije pogledati i video sa volonterskih aktivnosti. Pa evo ja bih iskoristila još ovu priliku i samo rekla da je slogan ovogodišnje kampane volontiramo, gradimo zajednicu u kakvoj želimo živjeti. Svatko od nas članite zajednice i svatko od nas može na neki način doprinijeti, pa evo još ću jednom pozvati građane da nam se pridruže u različitim aktivnostima u Osijeku i široj okolici i da pogledaju na našoj web stranici gdje se sve mogu uključiti. Da, igrate se riječima ovog novog tehnološkog doba pa ste tako na neki način parafrizirali ono zapratimo se na Instagramu, vi ste rekli zavolontirajte se. Da. Jelena, hvala vam puno što ste bili s nama i drago mi je što radite ovako revno po ovom pitanju. Veselimo se kadrovima s ovogodišnje manifestacije. Hvala. Poštovani, u nastavku idemo dalje. Rekla sam vam tri teme, tri gosta. Sljedeća gošća je spremna, za koji trenutak je tu s nama. Za dva dana, konkretno u srijedu, započinje u Osijeku četvrta filmska runda. Revija je to namijenjena promoviranju hrvatskog filma i upoznavanju domaće publike, studenata umjetnosti i raznih stvaratelja s recentnim hrvatskim kratkometražnim filmovima i stvaranju tako jedne pozitivne atmosfere, komunikacije i dijaloga između filmaša i publike. Puno više po ovom pitanju znamo sljedeća sugovornica i drago mi je zbog vas i sebe što je s nama gospođica Ema Biegelbauer, suorganizatorica projekta Filmska runda. Ema, dobro nam došli. Hvala vam i dobar dan. Pa u skladu s tim i vaše obrazovanje ide u tom smjeru i to nam ilustrira o kakvom je događaju riječ kad je riječ o Filmskoj rundi. Vi ste zapravo studentica sad već pri kraju. Medijske kulture, tako je, završavam petu godinu i zapravo radim diplomsku radnju. To mi je zadnja zapravo stavka školovanja trenutno. Kada pričamo o Filmskoj rundi, zapravo je to produkcija, nastala je u produkciji neprofitne umjetničke organizacije. Tako je, nastala u suradnji sa udrugom Teatar to go. Četiri naše glavne organizatorice su se nekako došle na ideju kako bi to bilo zanimljivo za osječku publiku, nešto što zapravo do sada još nije bilo viđeno i prije 4 godine je zapravo započela i sama prva filmska runda u Osijeku. 23. uvodno sam sad i rekla u srijedu, službeno počinje ovogodišnja. S kojim sadržajima i kako ste ih koncipirali da se ljudi iz različitih možda usmjerenja i kategorija pronađu u sadržajima? Pa evo ovako, zapravo naš program zapravo počinje sa nekakvom srednjoškolskom rundom. Ona je namijenjena našim dragim srednjoškolcima. 23. Tako je, sada dolazi nam u organizaciji našeg kolege srednjoškolca maturanta Davida Gaše. On je zapravo kao glavni organizator toga bio tako što je zapravo on odabirao filmove koji su bili prikazivani na film festivalu u Karlovcu, a svi ti filmovi zapravo su nastali od strane drugih njegovih kolega srednjoškolaca i oni će zajedno s njim sudjelovati na samim projekcijama tih filmova uz popratni program koji će se isti dan i organizirati.
To je 23. To je samo jedan od To je samo jedan od dana, znači to nam je prvi dan kada zapravo to sve započinje kao pravi mali uvod u našu filmsku rundu koja će se premijerno održati četvrti puta ove godine od 31.5. pa do 1. lipanj ove godine, znači na području kazamata. E, tako je. I onda imamo dane koji će biti prepuni prikazivanja filmova tako i susreta. Radi se znači o kratkometražnim filmovima koji su znači s našeg hrvatskog područja, a cilj je zapravo da se našoj publici približi taj film kao nešto što je zapravo za šire mase i da oni uvide da zapravo ima i kratkometražnih filmova koji su vrlo zanimljivi. Od animiranih filmova pa do raznih eksperimentalnih i drugih vrsta koje će im biti prilično zanimljive zapravo. Usto, osim filmova, nadalje imamo i radionice koje su namijenjene srednjoškolcima i studentima. Pa će tako od 28. do 1. lipnja biti održana radionica kratkog autorskog filma i montaže. Organizirana je od strane znači naše voditeljice Ive Gavrilović i Tomislava Šobana, a cilj je zapravo da studenti i srednjoškolci nauče nešto više o samoj montaži filma i da zapravo kroz cijeli taj proces naprave i svoj film koji će premijerno biti prikazan na samoj filmskoj rundi. Filmovi koji su ranijih godina prikazivani, mogu li se igdje naći na internetu da bi oni ljudi koji sad razmišljaju doći i što očekivati mogli dobiti jednu predodžbu o tome? Pa nekolicina filmova poput Ježave kućice se može pronaći trenutno na internetu. Čak postoji i engleska verzija sa titlovima ukoliko ima i stranih znači građana koji su zainteresirani, a nisu u mogućnosti razumjeti, na primjer, hrvatski jezik. Te također Hrvatski audiovizualni centar i Hrvatski filmski savez zapravo posjeduju većinu tih filmova koji su bili prikazivani. Da. Ako je Osijek domaćin filmske runde i tu je nekako sve se ta energija slila i stvorila ovaj jedan krasan projekt, znači li to da je ovo i rasadnik umjetnika koji imaju kliker za mali, kratkometražne filmove? Pa ja bih se svakako složila zato što Osijek je dosta veliko područje, pogotovo veliko studentsko središte i sve više mladih ljudi je zapravo zainteresirano za filmsku industriju i za slične sadržaje poput filmske kritike, analize, montaže i zapravo puno ljudi se javlja na te radionice, su zainteresirani da nauče nešto više, da zapravo pridonesu svojim nekim kreativnim razmišljanjima našoj, znači i udruzi, volontiranju, a i samim radionicama. Ema, je li uvjet da taj tko sudjeluje i svoj film promovira ili se prijavljuje, mora li on biti diplomirani ili stručnjak ili student s tog područja ili može biti amater koji jednostavno voli? U pravilu filmovi su ranije odabrani od strane naše kolegice koja radi selekciju, no u slučaju ovih studentskih filmova srednjoškolskih to se zapravo kolega pobrinuo zato što je sam isto filmski autor, bavi se filmom te se potrudio da zapravo približi svoje radove i radove kolega publici koja još nije imala priliku tako nešto zanimljivo vidjeti. Da. Na koji se način tehnološko i ovo digitalno doba odražava na ovu profesiju i na interes publike za ovom pričom? Svi imamo mobitele, možemo snimati, montirati nešto čak osnovno na mobitelima. Što, kako vi primjećujete na terenu reakcije? Pa zapravo reakcije su zapravo puno bolje zato što sve više, pogotovo mladih ljudi su u tom digitalnom dobu i jako ih zanima zapravo što oni mogu napraviti sa svojim mobitelom, što oni mogu napraviti s kamerom, te se javljaju na te radionice kako bi naučili nešto više i kasnije i sami te neke svoje znanja i vještine prenijeli na druge. Pogotovo oni mlađi koji možda žele nastaviti studiranje u tom nekom smjeru, oni se prijavljuju kako bi dobili neki uvid što zapravo može sad biti zapravo njihova buduća profesija. Znači to je jedan od tema i vještina koje se na radionicama mogu pa steći. Tako, ove godine je možda malo više taj neki fokus na montaži, ali svakako oni mogu nešto naučiti i to je zapravo dosta edukativno što se tiče nekih vještina koje oni dobiju. Da. I efekti, i ubacivanje, montiranje, dorada i na kraju. Evo, možda neći i onda tako film završi upravo na filmskoj rundi. Da, a ove godine također sada 24. petog imamo i radionicu filmske kritike koja će biti vođena pod vodstvom Nine Palića, to jest Nine Kovačevića, ispričavam se. On će nam, znači našim sudionicima, njih desetero, zapravo prikazati uvid kako se zapravo piše prava filmska kritika i na koji način oni mogu biti pravi mali filmski kritičari i dati neko svoje mišljenje, ne samo o filmu, nego i na neke druge aspekte života. Ovo je susret, ovo je mjesto susreta filmaša, profesionalaca i amatera. Je li se iz toga zadnje 3 godine izrodio
I još kakav dodatni projekt. I u svakom slučaju sklopljena su prijateljstva. Tako je, sklopljene su suradnje prijateljstva, ali i dalje taj fokus na samoj filmskoj rundi koja je zapravo glavni događaj. A prije njega naravno se javljaju te neke popratne radionice tijekom cijele godine poput autorske runde kao nekih manjih događaja i ovih sličnih radionica namijenjene manje više školarcima i srednjoškolcima, studentima. Za one koji žele znati više po ovom pitanju vaših cjelogodišnjih aktivnosti, gdje mogu naći informacije? Informacije su dostupne na stranici Filmske runde, na Facebook stranici također i također na Instagramu. Objavljujemo redovito događaje, male kratke videe i slično što se događalo na našim radionicama tijekom samog festivala i slično. Dakle, isto tako i za ovogodišnju filmsku rundu. Informacije su na mrežnim stranicama. Sve počinje u srijedu, čuli smo pozivom za sadržajima za studente i onda kulminira u kazamatu, evo projekcijama. Tako je, a ukoliko ima zainteresiranih za volontiranje, prijave su još uvijek otvorene, tako da svi koji su zainteresirani da nauče nešto više o filmu, nešto više o organizaciji, radu u timu, mogu se slobodno prijaviti na naš mail Filmske runde, koji je također dostupan i na Facebook stranicama. Evo, mladi ste, kreativni i uporni, divim vam se na tome. Ne znamo odakle vam vremena, volje, a i treba i financijskih sredstava to malo sve ispokrivati. Jel? Pa tako je, zapravo u studiji se još uvijek sve stigne, studentski poslovi, volontiranje, ima se zapravo dosta vremena da se sve organizira, tako da svakako svi koji imaju vremena u studiji mogu i volontirati. Da. Evo, dobra volja koju smo malo prije kroz razgovor s gošćom apostrofirali ovdje igra važnu ulogu. Tako je. Hvala vam, Ema, na informacijama koje ste podijelili s nama. Hvala vama. I vama, poštovani gledatelji, evo imate na izbor promišljati o čemu. Tri teme smo prošli i došli do kraja ovog današnjeg izdanja. Budite s nama i u idućem za tjedan dana. Doviđenja. Doviđenja.